Dragi učenici, dobrodošli u još jednu školu za život. Nalazite se u virtualnoj učionici katoličkog vjeronauka za treći razred srednje škole. Ja sam Petar Smontara, a današnja tema je patnja, bolest, vjera i zdravlje. Nakon današnje video lekcije moći ćete objasniti kršćansko poimanje patnje, vjere i zdravlja, potom prikazati biblijske tekstove o patnji u Starome zavjetu, na primjeru knjige o Jobu, i bolesti u Novome zavjetu, na primjeru jednog od Isusovih čudesnih ozdravljenja, te na kraju iskazati empatijsko razumijevanje i kršćansku ljubav prema potrebitima. U video lekciji posvećenoj povredama dostojanstva ljudskog života, jedan od zadataka bio je istražiti njihovo poimanje iz perspektive velikih svjetskih religija i dopuniti tablicu s podacima koji nedostaju. U tablici na slajdu podaci koje ste trebali istražiti navedeni su crvenim slovima. Usporedite vaše odgovore s podacima koje vidite i prema potrebi ih dopunite ili pak ispravite. Čovjek u modernom društvu fokusiran je na manje više trenutačno zadovoljenje vlastitih potreba, sreće i smisla u kojima kao da nema mjesta za bol, patnju i trpljenje. Kao uvod u današnju video lekciju navedite asocijativni niz na pojam patnje, a potom odgovorite na sljedeća pitanja. Svaki ponaosob. Tko ili što je bio posljednji uzrok tvoje boli, patnje ili trpljenja? I što je u toj situaciji ili tome razdoblju za tebe bilo pozitivno? Primjerice, je li to bila dobivena podrška ili vještine rješavanja problema koje su pritom stečene, odnosno autonomija koju si zbog toga zadobio ili zadobila. Sukladno tome što možeš zaključiti, imaju li bol i patnja, odnosno trpljenje, svoju svrhu i u čemu ih ti vidiš? Egzistencijalistička psihologija ističe da brojne predvidive, a još više i one nepredvidive životne situacije obilježene patnjom omogućuju čovjeku revidirati vlastite sposobnosti, misli, osjećaje i vrijednosti. Dakle, patnja ima svoj smisao, samo ga treba pronaći. Biblija je, prema riječima Ivana Pavla II., knjiga ljudske povijesti i trpljenja, a o tome nam na osobit način progovara i tumači u svojoj enciklici Spasonosno trpljenje. Na pitanje patnje i trpljenja nema jednoznačnog odgovora, a ljudski su odgovori uvijek nepotpuni i ujedno neraskidivo povezani s transcendentalnim. Dakle, neshvatljivost boli dio je Božje neshvatljivosti. O izvorima egzistencijalne frustracije, smislu i ljudskom poimanju zla i patnje, na osobit način nam govori pet mudrosnih knjiga Staroga zavjeta, od kojih se čak tri aluzivno pripisuju kralju Salomonu, koji je, kao što znate, bio nadaleko poznat upravo po svojoj mudrosti. Mudrost možemo definirati kao nastojanje ljudskog bića da razumije sebe u odnosu na stvari, na druge ljude i na stvoritelja.
Njezinu nam nedokučivost i problem patnje u biblijskim okvirima tematizira najpoetičnija knjiga Staroga Zavjeta, a posvećena je Jobu, čiji semitski korijen označava okorjelog neprijatelja, a arapski pak obraćenje. Jedan i drugi korijen nam ujedno mogu poslužiti kao ključni pojmovi ovog potresnog dijela koje potječe iz 5. stoljeća prije Krista, a čiji autor je pripadao učenijem sloju građana Jeruzalema. Na slajdu vidite sliku koja prikazuje blagostanje u kojem je Job živio prije kušnji, dakle prije nego ga je Bog lišio svega osim vlastitog života. Autor ovog umjetničkog dijela je inače pripadao Sijenskoj školi, a slika se nalazi u Bazilici Uznesenja Marina u talijanskom gradiću San Gimignano. Inače, treće poglavlje knjige o Jobu započinje njegovom tužaljkom i označava početak središnjeg dijela knjige, a ujedno čini i sadržajni okvir za daljnji razgovor Joba sa prijateljima i sa Bogom. Sada zaustavite video lekciju, upišite poveznicu koju vidite na slajdu u tražilicu i pročitajte biblijski tekst koji je osnova za daljnji rad ove video lekcije. Nakon toga nastavite s reprodukcijom video lekcije. Dragi učenici, vjerujem da ste još uvijek pod snažnim dojmom poglavlja knjige o Jobu. Sada pročitajte pitanja koja vidite na slajdu i odgovorite na njih u pisanom obliku, primjerice u vaše bilježnice. Pritom se možete koristiti biblijskim tekstom te drugim dostupnim i vjerodostojnim izvorima koji vam stoje na raspolaganju, a za to vrijeme zaustavite ovu video lekciju. Dobrodošli nazad. Nakon vašeg angažmana i vjerujem brojnih otkrića, slijedi još nekoliko informacija o knjizi o Jobu. Židovska rabinska predaja pripisuje ju Mojsiju, a sadržajno je srodna egipatskoj mudrosnoj literaturi. Na teološki originalan način mudrosno i poetski obrađuje pojam opće ljudske patnje. Središnji dio knjige, i to 39 od ukupno 42 poglavlja, sadrži brojne meditacije, molitve i različite govore, među kojima su Jobovi monolozi i dijalozi s prijateljima i s Bogom. Zaključak knjige pisan je u prozi, a u njemu Job, za razliku od njegovih prijatelja, na autentičan način tumači zagonetku ljudske patnje, koja osporava teologiju koja ne prihvaća patnju, kao i otvorena pitanja. Upravo zbog toga Bog mu na kraju vraća oduzeto blagostanje. Inače, rasprava o ovoj biblijskoj knjizi kao književno-umjetničkom dijelu započinje negdje u razdoblju prosvjetiteljstva, a Job je danas simbol za čovjeka patnika. Primjerice, ova je knjiga tematski bliska Kafkinom romanu Proces, a njezini se ulomci čitaju i u nedjeljnoj liturgiji, točnije 5. i 12. nedjelji godine B.
Patnja poziva čovjeka na promjenu, nesebičnost i prihvaćanje žrtve. Prema kršćanskom poimanju, patnja nas suočava sa samima sobom, ukazuje nam na vlastitu ograničenost, trošnost i prolaznost, a zbog toga nas sili traženju čvršćih uporišta i vraća na Božje putove, osobito onda kada mislimo da su nam sloboda i moć bezgranične. Osim toga, suobličuje nas s Kristom, učvršćuje nadu i pouzdanje u Boga, kao što vjerojatno znate, odnosno osjećate na temelju vlastitog iskustva i kao što ste to mogli vidjeti na temelju iskustva iz biblijske knjige o Jobu. Pojam patnje nešto je širi i puno apstraktniji od pojma bolesti, iako su ova dva pojma vrlo često uzročno-posljedično povezana. Kada govorimo o bolesti, treba naglasiti da bolest nije nešto na čovjeku ili u čovjeku, nego je čovjek bolestan, a osobito duhovni oblik patnje može biti i često jest puno teži od tjelesne, pa čak i one emocionalne. Ako bolest sagledavamo iz biblijsko-teološke perspektive Staroga i Novoga Zavjeta, možemo zaključiti da je njezino poimanje gotovo oprečno. U Starome Zavjetu ona je najčešće posljedica grijeha i zbog toga biblijski pisac poruku ozdravljenja posreduje činima vjere, molitve i pokoravanja Bogu. S pojavom Isusa Krista mijenja se čovjekov odnos prema Bogu i stav prema životu, pa tako evanđelisti koji navode ukupno 35 Isusovih čudesa, u 23 slučaja opisuju ozdravljenja od fizičkih i duševnih bolesti. Pritom treba naglasiti da je Isus čudesa izvodio riječju ili dodirom, a ne nikakvim magijskim sredstvima, i to je činio s ciljem jačanja vjere i proslave Boga, fokusiran na cjelokupnog čovjeka, dakle na njegovu tjelesnu, duševnu i duhovnu dimenziju. Najveći broj izvješća o Isusovim ozdravljenjima donosi nam evanđelist Luka, što je i razumljivo jer je po zvanju bio liječnik. Unatoč tome, tekst koji ćete pročitati, a odnosi se na ozdravljenje uzetoga u Becadi, donosi nam samo Isusov najdraži učenik Ivan, koji u svom evanđelju ističe njegovu božansku narav. Sada opet nakratko zaustavite video lekciju, upišite poveznicu koju vidite na slajdu u tražilicu i pročitajte biblijski tekst, a potom nastavite s reprodukcijom video lekcije. Vjerujem da ste tijekom čitanja teksta zamijetili da je Isus okupljeno mnoštvo iznenadio na različite načine. Kako ugodno, tako i neugodno. Inače, ovaj biblijski motiv je bio nadahnuće španjolskom slikaru Esbanu Murilji, kojega vole nazivati i pučkim slikarom, a djelovao je u razdoblju španjolskog baroka. Slikao je portrete, religiozne i socijalne motive seviljske svakodnevice,
A interesantno je da je umro od posljedica pada sa skele kada je radio na slici Svete Katarine u Kapucinskoj crkvi. Dragi učenici, sada u pisanom obliku odgovorite na pitanja koja vidite na slajdu, a to možete učiniti u svoje bilježnice. Vjera ljudskom životu daje dodatan smisao. Nezaobilazan je izvor životne snage, radosti, ali i moći, jer čovjek pritom zna i osjeća da nije sam. Danas se zbog toga sve više ističe i njezina važnost u prevenciji, ali i liječenju različitih bolesti i psihičkih poremećaja. Istinski vjernici znaju iz iskustva, a istraživanja potvrđuju da prakticiranje religioznosti jača spoznajne, emocionalne i voljne funkcije, razvija koncentraciju, pažnju i samopoštovanje, olakšava usklađivanje između željenoga i stvarnoga, potiče individualno sazrijevanje i socijalnu svijest, pomaže u očuvanju socijalnih vrijednosti i standarda, te prihvaćanju drugih, razrješenju konflikta i dovodi do fizičke opuštenosti i psihičke smirenosti. Dakle, duhovno zdrava osoba ima jasan životni smjer i smisao, afektivno je zrela, a dimenzije njezine osobnosti i to spoznajna, emocionalna, socijalna i duhovna djeluju skladno i pritom su hijerarhijski strukturirane na način da duhovna dimenzija ima odlučujuću riječ tijekom donošenja životno važnih odluka. Svi oni koji sadržaje današnje video lekcije žele proširiti i pritom se aktivno služe engleskim jezikom, mogu pogledati kratak video prilog o pitanju Boga pred iskustvom patnje, kojega tumači profesor filozofije sa sveučilišta u Bostonu. Na kraju priloga zapišite kratku refleksiju i dva pitanja koja biste postavili njegovom autoru. Osim ili umjesto toga možete i pogledati biografsku dramu o životu i djelovanju liječnika i misionara Alberta Švajcera, a nakon toga napišite dojmove o filmu i kratak životopis osobe kojoj je posvećen. Današnju video lekciju završit ćemo meditacijom čiji je autor teolog i psiholog Pater Mijo Nikić. U ozračju opuštenosti i unutarnjeg mira dozovi k sebi u svijest sve razine svoga bića, čitavu svoju osobnost. Zadrži se najprije na tjelesnoj dimenziji. Prihvati svoje tijelo. Ono je vidljivi izražaj onoga što nosiš u sebi. Zavoli ga i zahvali Bogu za svoju tjelesnost. Stvori u sebi mentalnu predodžbu zdravog, lijepog tijela koje je otporno na sve bolesti i onda dopusti da se ta predodžba sve više ostvaruje u tebi. Zamisli i vjeruj kako čudesna slika Božja iscjeljuje i obnavlja tvoje tijelo. Istodobno, s dubokim povjerenjem ponavljaj u sebi, ja vjerujem. Dragi učenici, hvala vam na današnjoj pozornosti, ustrajnosti i angažmanu. Do nekog sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam.